Misteriozna žena obećava poslovnom čovjeku unosan posao. Kada on nestane, vlasti se obraćaju FBI-u za pomoć. Sumnje ukazuju na ogorčenog poslovnog suparnika, ali osumnjičeni ne surađuje s istražiteljima. Agenti će koristiti najnovija dostignuća tehnologije da bi pronašli prijatelje i ljubavnike koji bi bili voljni razotkriti istinu. Bogati poslovni čovjek otputovao je na Floridu da bi sklopio zadnji posao prije nego što ode u mirovinu, no nikada se nije vratio kući svojim milijunima. Vlasti su razmotrile tko je bio žrtvi najbliži i tko je mogao imati koristi od njegovog nestanka. Ja sam Jim Kellstrom, bivši ravnatelj FBI ureda u New Yorku. U slučaju koji se proširio na cijelu istočnu obalu, agenti će morati razmrsiti mrežu seksa, novca i osvete koji su doveli do ubojstva. Međunarodni aerodrom u New Jerseyu. U subotu 24. veljače 1996. let broj 45 poletio je za West Palm Beach na Floridi. 58-godišnji Frank Black je bio u avionu. Black je bio vlasnik, a ujedno i vodio uspješnu firmu koja se bavila školskim autobusima i transportom u gradu Andoveru u saveznoj državi New Jersey. Zaradio je milijune i putovao je na Floridu gdje je trebao uspostaviti novi poslovni kontakt. Black je rekao svojoj obitelji i suradnicima da će se vratiti kući u ponedjeljak. Također im je rekao da bi ga osoba za kontakt na Floridi, žena koja se zove Mia Giordano, trebala pokupiti na aerodromu. Ona će ga upoznati s ljudima koji su uključeni u unosan posao. Black se nadao da će nakon ostvarenja ovog posla ići u mirovinu. Kada se Black nije vratio u ponedjeljak, njegova je obitelj kontaktirala policiju. Narednik Lee Liddy je bio jedan od detektiva koji su poslani da rade na slučaju nestale osobe. On je bio tip čovjeka koji bi se uvijek javio doma. Uvijek je želio znati što mu se događa s poslom. Bez Franka posao u stvari nije išao i zato su bili zabrinuti kada im se nije javio. Zato što Frank nije bio tip čovjeka koji bi jednostavno odšetao s posla. Istražitelji su razgovarali s Blackovom kćeri Lianom i s njegovom djevojkom i upraviteljicom ureda Sally Roberts. Liana je rekla da je njezin otac propustio važan sastanak s njom. Isto se tako nije javljao na mobilni telefon. Sally Roberts se sjetila da je žena s Floride, Mia Giordano, u posljednje vrijeme često zvala ured, ali nikada nije ostavila svoj broj. Žena s Floride je tvrdila da predstavlja tvrtku Valdez Exporting. Mia mu se opisala, tako da bi Black mogao prepoznati na aerodromu. Rekla je da je visoka oko 155 cm i da ima plavu kosu. Detektiv je posjetio putničku agenciju koja je rezervirala Blackovo putovanje. Agent je potvrdio da je Black kupio kartu za Floridu u jednom smjeru. Nije mu trebao iznajmljeni auto s obzirom da je dogovorio da kontakt osoba dođe po njega. Podaci iz zračne kompanije potvrdili su da se Black ukrcao na taj let. Ali se po dolasku u West Palm Beach nije prijavio niti u jedan hotel. Pregledom Blackovih podataka utvrđeno je da su njegove kreditne kartice bile korištene nakon njegovog dolaska na Floridu.
Da bi slijedili trag kreditnih kartica, detektivi su kontaktirali ured grada Forta Piercea. Slučaj je dodijeljen specijalnom agentu Michaelu Driscollu. Kreditna kartica Franka Blacka korištena je u hotelu Embassy Suites u gradu Riviera Beach. Govorimo o noći između 24. i 25. veljače. Nakon toga u 4 sata ujutro njegova je druga kartica korištena za kupnju benzina na benzinskoj crpki u sjevernom Majamiju. Istražiteljima se to činilo čudnim, zato što on nije unajmio auto. Agent Savezne države Floride razgovarao je sa zaposlenikom koji je radio 25. veljače. Kada mu je pokazana fotografija Blacka, namještenik na crpki nije ga prepoznao. Svaka pumpa zasebno ima utor za kreditne kartice. Nitko tako ne mora biti u kontaktu s Blackom ili bilo kime tko je koristio njegovu kreditnu karticu. Zaposlenik se nije mogao sjetiti nikoga tko bi odgovarao opisu Mije Giordano. Driscoll je tražio adresu tvrtke Mije Giordano, Valdez Exporting. U saveznoj državi Floridi takva firma nije bila registrirana. Također je pokušao locirati samu Miju Giordano. Obavili smo veoma detaljnu potragu u pokušaju da identificiramo bilo koju Miju Giordano na Floridi. I nismo mogli pronaći niti jednu, ne postoji niti jedna Mija Giordano na Floridi, niti itko drugi čije bi ime sličilo na njezino. 1. ožujka detektiv je otputovao na Floridu. Black se nije nikome javio već 5 dana. Detektivi su sada bili uvjereni da je upetljan u nekakvu prljavu igru. Osoba koju bi najvjerojatnije mogli osumnjičiti, žena koja se predstavljala kao Mija Giordano, nije mogla biti pronađena. Istražitelji su se sad usredotočili na telefonske pozive, koje je Black primao onih dana prije njegovog puta na Floridu. Dobili smo telefonske zapise Franka Blacka, pomoću kojih smo utvrdili da se radi o telefonskim pozivima iz kuće u mjestu Jupiter. Ta kuća bila je iznajmljena. Iznajmila ju je djevojka koja se predstavila kao Lisa Costello. Nije bila plavuša, ali je bila 155 cm visoka. Mija Giordano je za sebe rekla da je točno te visine. Pozivi upućeni od Lise Costello odgovarali su onom vremenu kada je Mija Giordano navodno zvala Blacka da bi ugovorila sastanak na Floridi. Mija Giordano je bila izmišljeni lik, nikada nije ni postojala. I ona je trebala ugovoriti posao s Frankom Blackom. Mija Giordano je u stvari bila Lisa Costello. Istražitelji su odnijeli njezinu fotografiju u hotel u kojem je korištena Blackova kreditna kartica 25. veljače. Državni agent je tražio da razgovara sa službenikom koji je bio na dužnosti to jutro. Dok je čekao, provjerio je telefon koji je korišten Blackovom kreditnom karticom. Poput benzinske crpke, za korištenje telefona nije bio potreban potpis mušterije, nego samo kreditna kartica. Bilo tko je mogao telefonirati. Karen Voorhees je radila na recepciji tog jutra. Ali nije prepoznala fotografiju Franka Blacka. Sjetila se da je čekala drugu mušteriju tog jutra. Oko 2 sata ujutro, žena s tamnom kosom zatražila je sobu. Hotel je bio rezerviran, tako da je koristila govornicu da provjeri situaciju u drugim hotelima. To je bilo u isto vrijeme kada je Blackova kreditna kartica korištena na govornici. Voorhees je rekla da se radi o ženi 30 godina, sa smeđom kosom i koja je nešto više od 150 cm. Driscoll je pokazao Karen niz fotografija od 6 žena. Bez oklijevanja, službenica je izabrala Lisu Costello,
Lisa Costello je sada bila primarni osumnjičenik. Imali smo neke dokaze protiv nje. Zatim smo otkrili da je Lisa Costello iznajmila auto nešto prije nego što je sletio Blackov avion. Istražitelji su pronašli auto na parkiralištu za iznajmljene aute na aerodromu. Zaplijenili su ga. Ali ispitivači nisu našli nikakve tragove Franka Blacka u autu. Nije bilo fizičkih dokaza koji bi povezivali Lizu Costello s nestalim poslovnim čovjekom. Istražitelji iz Floride započeli su nadzor Lize Costello. Slijedili su osumnjičenu danima, ne bili utvrdili kojim se putovima kreće i tko su osobe koje kontaktira. Uskoro su saznali da ima vezu s čovjekom koji se zove Alan McCurley. Istražitelji su počeli slijediti McCurleya. Poput Franka Blacka, i on je imao firmu koja se bavila autobusima u New Jerseyu, ali je sada živio na Floridi. Njih dvojica su se poznavala jako dugo. Tijekom godina, Alan McCurley i Frank Black postali su rivali. Dvije autobusne kompanije udaljene su oko 16 km jedna od druge. Iako je svaki od njih dvojice imao vlastiti posao, natjecali su se. Telefonski zapisi ukazali su na nedavne pozive Blacku iz McCurleyjeve kuće na Floridi. To je izgledalo čudno, s obzirom da su njih dvojica žestoki rivali. Detektivi su otišli razgovarati s upraviteljem Blackove autobusne kompanije. Seri Roberts je rekla da su Black i McCurley nekada bili prijatelji, no da ih je njihovo poslovno rivalstvo učinilo neprijateljima. Opisala je u detalje njihov posljednji zajednički susret. Radilo se o industrijskom banketu koji je održan u siječnju 1996. Ona i Frank razgovarali su s prijateljima, kada je ona vidjela da im McCurley prilazi. McCurley je prijetio svom rivalu, zato što mu je ovaj ukrao jedan od najvećih autobusnih ugovora. Rekao je da će ga se dočepati i smjestiti ga onamo ispod. To je moglo značiti da će ga izbaciti iz posla ili da će ga jednog dana ubiti. Black je tu prijetnju shvatio ozbiljno. Nakon toga nije išao niti na jedan sastanak na kojem bi se mogao pojaviti McCurley, osim ako netko nije išao s njim. Istražitelji su kontaktirali McCurleya da ga pitaju je li se nedavno vidio ili razgovarao s Frankom Blackom. McCurley je negirao da ga je zvao nekoliko dana prije Blackovog puta na Floridu. S obzirom da je on to negirao, a mi smo znali da su telefonski pozivi bili upućeni iz njegove kuće, bilo je očito da nešto nije u redu. Istražitelji su bili uvjereni da su McCurley i Lisa Costello najvjerojatnije ubili Franka Blacka, ali trebali su im dokazi. Obratili su se zamjeniku državnog javnog tužitelja Robertu Belangeru. Jedan od prvih istražnih postupaka koje smo željeli koristiti bio je prisluškivanje telefona. Morate predočiti stvarno jak razlog za slušanje nečijih telefonskih razgovora. Dobili smo nalog kojim nam dozvoljavaju da slušamo telefonske razgovore Alana McCurleya. Nažalost, istražitelji su čuli jako malo telefonskih razgovora između McCurleya i Lize. To je bilo zato što je sada Liza živjela s McCurleyem. Ako su razgovarali o Blackovom nestanku, nisu to radili telefonom. Da bi snimili bilo kakve inkriminirajuće razgovore, istražitelji bi trebali postaviti prisluškivače u McCurleyevoj kući.
Zamjenik državnog javnog tužitelja Lawrence Merman nadao se da imaju dovoljno dokaza da bi mogli ući unutra. Mogućnost ulaska u nečiju kuću i postavljanje prislušnih uređaja je izuzetno ograničeno. Situacije koje ga opravdavaju veoma su ograničene. Ovaj je slučaj predstavljao takvu situaciju. Sudac je potpisao taj nalog i istražitelji su postavili prislušne uređaje u McCurleyjev dom. Sve su postavili i vani, gledajući i slušajući. Nadali su se da će par raspravljati o tome što se dogodilo Franku Blacku. Ellen McCurley i Lisa Costello bili su izuzetno oprezni. Istražitelji su mislili da par zna da ih oni slušaju. I svaki put kad bi ih čuli da počinju o tome razgovarati, poglasnili bi radio u kuhinji. Tako da najvjerojatnije imamo nekoliko stotina sati snimljene vrpce na kojoj je samo muzika. Istražitelji su završili praznih ruku. Pomoćni državni tužitelj Dave Morgan mi je čak komentirao, nakon što nismo uspjeli ništa dobiti prisluškivanjem, izgleda da će Alan McCurley proći nekažnjen, a počinio je ubojstvo. S obzirom da još uvijek nije bilo pronađeno Blackovo truplo, McCurley i Lisa moći će izmicati vlastima sve dok o tome ne razgovaraju. U lipnju 1996. agenti Savezne države Floride vjerovali su da su Ellen McCurley i njegova djevojka Lisa Costello ubili 58-godišnjeg milijunaša Franka Blacka. Ali istražitelji su imali malo dokaza protiv para i Blackovo truplo još uvijek nije bilo pronađeno. Provjerili su mrtvačnice u okruzima Palm Beach, Broward i Dade. Nije postojalo niti jedno identificirano truplo koji bi odgovaralo opisu Franka Blacka. Ako su McCurley i Lisa ubili Blacka, dobro su prikrili svoje tragove. Specijalni agent Michael Driscoll izrazio je svoju frustraciju svom prijatelju, specijalnom agentu FBI-a Jayu Milleru. Igrali smo zajedno racquetball i pitao me kako se ovaj slučaj razvija. I ja sam mu rekao malo o tome i on je rekao pa ako ti ikada zatreba pomoć i bilo bi mi drago ako mogu pomoći. U lipnju 1986. specijalni agent Jay Miller tražio je da ga prebace na taj slučaj. Iako smo bili bliski prijatelji, u početku nisam znao puno detalja o nestanku Franka Blacka. Ali kako sam osjetio njegovu frustraciju, tako sam bio u mogućnosti izmamiti više informacija o slučaju. I tada smo se sporazumjeli da je potrebno ovo sagledati ponovno. Iako su istražitelji vjerovali da je McCurley ubio Blacka zbog osporavanoga ugovora o autobusima, prisluškivanje je bilo neuspješno. Najbolji trag istražitelja još uvijek je bio Blackov navodni sastanak s Lisom Costello. Možda se pod pritiskom okrene protiv McCurleya. Radilo se o kockanju koje može dovesti u opasnost njihov cijeli slučaj. Uručiti bilo kome, u ovom slučaju Lisi Costello, poziv na sud. To je obavezujuće da dođe i da pruži informacije i daje joj imunitet. Hipotetički gledano, ako dođe i prizna da je ubila Franka Blacka, imala bi imunitet i na tu izjavu. Ne bi se tu izjavu mogli koristiti protiv nje. 13. lipnja 1996. Lisa Costello se pojavila pred velikom porotom Savezne države Floride. Kada su je ispitivali državni tužitelji, nije surađivala. Sudac ju je upozorio ako ne odgovori da će je pritvoriti zbog nepoštivanja suda.
Liza je ignorirala njegova upozorenja. Istražitelji su bili uvjereni da je njezino odbijanje suradnje ujedno potvrda da je bila uključena u Blackov nestanak. Kockanje sa sudskim nalogom Lizi se osvetilo. Sada, kada je McCurleyjev najbliži saveznik iza rešetaka, istražitelji nisu imali potencijalnih svjedoka koje bi mogli okrenuti protiv osumnjičenoga ubojice. We heard information that, let's just say, from a confidential source. Čuli smo informaciju od povjerljivog izvora Who wanted to talk, da postoji svjedok koji je voljan razgovarati, ali je zabrinut zbog svoje vlastite uključenosti, a i zbog nasilnosti Alana McCurleyja, da bi moglo doći do osvete ako progovori. and that maybe there'd be retaliation if this unknown and unidentified witness would talk. Svjedok je bio Bill Anderson. Taj bivši pilot marinac bio je jedan od najbližih prijatelja Elena McCurleyja. Agenti su ga intervjuirali u njegovoj kući na Floridi, koja se nalazila u istoj ulici gdje i McCurleyjeva. Anderson je također imao autobusnu kompaniju u New Jerseyu i bio je i civilni pilot, nakon što je 10 godina radio kao vojni pilot. Sada smo imali 2 istražitelja i tužitelja i svi smo bili marinci. I onda se pojavila osoba za koju smo smatrali da bi mogla biti ključ za rješavanje ovog slučaja, Bill Anderson, i on je bio marinac. Tako da mislim da je postojalo neko partnerstvo od samog početka. Istražitelji su smatrali da će im ta veza pomoći da nagovore Andersona da postane svjedok. Rekao je agentima da je njegovo prijateljstvo s McCurleyjem u zadnje vrijeme napeto, ali je oklijevao u pružanju detalja koji su vezani uz McCurleyjev odnos s Frankom Blackom. Agenti su imali osjećaj da Anderson nešto zna. Nismo na njega vršili nikakav pritisak i dali smo mu mogućnost da radi što god smatra potrebnim, da vijeća s odvjetnikom ili što god želi. Znali smo da razgovaramo sa čovjekom koji ima sve odgovore, a ne želi nam ih dati. Agenti su se susreli s Andersonom u više navrata i polako su stekli njegovo povjerenje. Znali su da je odan svom prijatelju Elenu McCurleyju, ali su vjerovali da će njegov osjećaj za čast uvjetovati promjenu. Usprkos Andersonovim dugotrajnim sumnjama, agenti su početkom kolovoza smatrali da je on spreman na razgovor. Isto su tako mislili da će mu sudski nalog pomoći da opravda to što se okrenuo protiv prijatelja. Iz mog iskustva, ljudima koji su dobri, pošteni i vrijedni i koji su letjeli na borbenim zrakoplovima u marincima, bilo bi teško zakleti se pred cijelim svijetom i Bogom i onda lagati. Istražitelji su morali riskirati. Poput Lize, ako je Anderson odigrao bilo kakvu ulogu u zločinu, njegove izjave neće moći biti korištene protiv njega. Pet mjeseci nakon nestanka milijunaša Franka Blacka, istražitelji su imali malo dokaza pomoću koji bi mogli poduprijeti svoju teoriju da je Blacka ubio njegov poslovni rival Alan McCurley. Tražeći nekakav svježi trag, istražitelji su uručili sudski nalog McCurleyjevom bliskom prijatelju Billu Andersonu. Anderson baš nije bio voljan razgovarati, ali mjesec dana kasnije čast bivšeg marinca je prevladala. Ispričao je istražiteljima da je Alan McCurley na početku godine kupio avion. McCurley je pitao Andersona bi li postao njegov privatni pilot, zato što je Anderson imao letačkog iskustva i na vojnim i na civilnim avionima. Kao zamjenu za to, Anderson je mogao koristiti McCurleyjev avion kad god je želio. U ožujku 1996. dok je Anderson boravio na Floridi da bi kontrolirao popravke na avionu, McCurley ga je kontaktirao. McCurley mu je rekao da bi Anderson trebao poletjeti avionom iznad oceana. Anderson mu je objasnio da avion neće moći poletjeti još nekoliko dana.
Predložio mu je da unajme drugi avion. McCurley je inzistirao na korištenju vlastitog aviona. Nije želio da itko drugi zna za taj let. Anderson je pitao zašto. McCurley je rekao Billu da je ubio Franka Blacka i da je umotao njegovo truplo u plastičnu vreću. Da su s truplom isplovili i bacili ga u ocean. Nastavio je pričati Billu da vreća nije potonula, pa je on uzeo nož i probušio nekoliko rupa. Truplo je onda potonulo. McCurley je rekao Andersonu da se brine je li truplo isplutalo. Želio je preletjeti iznad tog područja, da bude siguran da nije. Anderson je odbio. Anderson je bio šokiran. A opet, i Anderson i McCurley i Black su se bavili autobusima. Anderson nije volio Blacka, no svejedno, ne ubiješ nekoga zbog poslovnog rivalstva. Prema onome što je rekao Anderson, McCurley je ubio Blacka u predvorju svoje kuće. Bivši marinac potvrdio je ono što su istražitelji već dugo sumnjali. To je bila velika prijelomna točka u slučaju. Mislim da smo taj trenutak svi čekali. I pamtim da sam mu odmah objasnio. Bill, mi ćemo morati napraviti tajnu snimku kako ti ponovno vodiš ovaj razgovor sa Alanom McCurleyem. Bez trupla ili oružja kojim je počinjeno ubojstvo, treba će im barem McCurleyevo priznanje na vrpci. Andersonovo svjedočanstvo bilo je dobro, ali na sudu će njegova riječ biti protiv McCurleyeve. Anderson je rekao tužitelju Robertu Bellingeru da se ne osjeća ugodno zbog nošenja prisluškivača. Bojao sam McCurleya zato što je priznao da je upravo nekoga ubio. A i McCurley mu je ispričao da postoji neki poznanik u New Jerseyu koji je osuđen za zločin zato što je netko nosio prisluškivač. I rekao je Billu, kad bi itko to učinio meni, ja bi ih ubio. Istražitelji su obećali Andersonu da će mu pružiti policijsku zaštitu. Pristao je da ga ozvuče. Plan je bio namamiti McCurleya u Andersonovu kuću. FBI tehničari su ozvučili Andersona i sakrili su videokameru u kuhinji. Kada je oprema bila na svome mjestu, Anderson je nazvao McCurleya. Rekao mu je da je dobio sudski nalog da svjedoči i da je želio porazgovarati o tome što bi trebao učiniti. McCurley mu je rekao da će odmah doći. U slučaju da nešto krene krivo, agent Driscoll će ostati skriven u kući da bi zaštitio Andersona. Kada tim vani vidi McCurleya kako prilazi, oni će putem radiostanice javiti Driscollu da se sakrije. I dok su tako čekali, istražitelji su primijetili servisera za telefone. McCurley je bio uplašen zbog mogućnosti da ga netko prisluškuje. Da je vidio radnike, mogao je pomisliti da se radi o tajnim agentima. Znali smo da će ako prilikom dolaska vidi kamione telefonske kompanije, istraga biti završena. McCurley treba stići svaki čas. Istražitelji su brzo naredili radnicima da odu. Na brzinu su pokrili mjesto gdje su radnici kopali. Istražitelji su se vratili u auto tek nešto prije nego što je stigao McCurley. Istražitelji su pokušali dojaviti onoj dvojici u kući, ali nije bilo nikakvog odgovora. Opet su ih pozvali putem radiostanice. Još uvijek ništa.
Nikako nisu mogli znati je li Driscoll primio njihov poziv. Nije. Agent je imao svega nekoliko sekundi da se sakrije. Anderson je odveo McCurleya u kuhinju i sjeo je za stol, kao što je bilo planirano. Pokazao je McCurleyu sudski poziv. McCurley je oklijevao započeti razgovor. Nije htio govoriti glasno. Pokazivao je na zidove, šapćući tako da ga se ne može čuti ni u Andersonovoj kući. Ne zbog toga što je sumnjao Billa Andersona, nego zato što je sumnjao da je policija posvuda. I bili su posvuda. Detektivi Liddy i drugi slušali su McCurleya i Andersona iz auta. Razgovarali su o čemu bi Bill trebao svjedočiti. I Billy trebao lagati zbog Alana. Bill Anderson je čak pitao Alana ako on odbije svjedočiti i zbog toga završi u zatvoru. Billy Alan McCurley istupio i tada rekao istinu. I Alan mu je rekao da bi. McCurley nije želio dalje nastaviti razgovor u kući. Izveo je Andersona van. Sve to se trebalo odvijati za kuhinskim stolom Billa Andersona. Kad smo čuli Alana McCurleya kako kaže, hajdemo u šetnju, bili smo zabrinuti jer smo mislili da vodi Billa Andersona negdje gdje će ga eliminirati. Imanje je bilo veliko i prekriveno gustim krošnjama. Mogli su odšetati bilo kamo. Ali, ne znajući, McCurley je odveo Andersona blizu tima koji je vršio nadzor. Moj auto je parkiran oko 30 metara od McCurleya i Andersona. I jasno smo mogli čuti na prijemniku njihove korake kako hodaju kroz šljunak. I približavali su se mom autu koji je bio oskudno prikriven. Nas četvorica smo se smrzli, pitajući se, hoće li sve ovo propasti samo zato što će nas vidjeti? Njihov slučaj, a i svjedok koji je bio voljan surađivati, bili su u opasnosti. Da su istražitelji bili otkriveni, možda ne bi bili u mogućnosti zaštititi Andersona od McCurleyevog bijesa. Istražitelji na Floridi su gledali kako se svjedok Bill Anderson susreo s osumnjičenikom za ubojstvo Alanom McCurleyem. Anderson je bio ozvučen i pokušavao je navući McCurleya da raspravlja o ubojstvu Franka Blacka. Detektiv iz New Jerseya Lee Liddy bojao se što bi McCurley mogao napraviti ako primijeti istražitelje koji su bili u blizini. Njih dvojica su vani šetali, što je bilo veoma napeto za sve istražitelje. U tom trenutku nismo imali sve stvari pod kontrolom. Zbog trenja odjeće bilo je veoma teško čuti razgovor. U tom trenutku stvarno nismo znali što se događa. Prije nego što je McCurley mogao primijetiti tim za nadzor, Anderson je preusmjerio šetnju. Istražitelji su sada imali inkriminirajuće izjave na vrpci, ali ne i direktno priznanje. Trebalo im je više. McCurleyeva navodna suučesnica, Liza Costello, i dalje je bila u zatvoru. Prije 3 mjeseca kažnjena je zbog nepoštivanja suda, jer je odbila postupiti u skladu sa sudskim nalogom. Agenti će tražiti informacije od njezinih prijatelja, kako bi povećali pritisak na svjedokinju. Obavili su razgovor s Lizinom bivšom cimericom. Rekla je da se ona bavila raspačavanjem kokaina i sedativa koji se zove rufenol, koji nema ni mirisa ni okusa. Ovisno o dozi lijeka, rufenol može opustiti osobu ili je onesvijestiti. Specijalni agent Michael Driscoll bio je uvjeren da je Liza dala taj sedativ Franku Blacku.
U stvari smo od prvog dana sumnjali da su možda u nekom trenutku Lisa i Frank Black izašli na večeru ili na piće i da je ona tako bila u mogućnosti to napraviti. Zato što Frank Black ne bi svojom voljom otišao u kuću Alana McCurleya. U nadi da će je ova informacija prisiliti da progovori, tužitelj se u zatvoru susreo s Lizom Costello. Rekao joj je da ako ne bude surađivala, neće dobiti imunitet. Mogli bi optužiti za ubojstvo. I dalje je šutjela, usprkos prijetnjama tužitelja Roberta Bellangera. Lisa Costello je mogla izaći iz te zatvorske ćelije, samo da je istupila i ponašala se u skladu sa sudskim nalogom i rekla nam sve što zna o slučaju. Ali ona je bila tip svjedoka koji radije sjedi u zatvoru. Usprkos šutnji, istražitelji su vršili daljni pritisak na nju. Zamjenik državnog javnog tužitelja Lawrence Merman smatrao je da su spremni za uhićenje. Imali smo svjedoka koji je čuo priznanja, koji je bio bliski prijatelj optuženog. Imali smo motiv, imali smo dokaze na osnovi indicija. To je bio veoma jak slučaj. 29. kolovoza agenti su započeli sa zračnim nadzorom Alana McCurleya. Tim na tlu je zauzeo položaje po vanjskom rubu oko kuće osumnjičenika. Htjeli su da bude sam u kući. Te večeri, tim za uhićenja zauzeo je položaje pored njegovih ulaznih vrata. Čekat će dok se ne pojavi da bi ga uhitili na otvorenom. Kada je izašao sa svojim psom, tim je krenuo u akciju. Iznenađeni osumnjičenik nije pružao otpor. 7 mjeseci nakon nestanka Franka Blacka, Alan McCurley je bio uhićen zbog otmice i ubojstva. S obzirom da nisu imali fizičke dokaze, tužitelji su se pripremali za tešku parnicu. Kada su emitirane vijesti o McCurleyevom uhićenju, primili su poziv od čovjeka koji imao informacije o slučaju. Čovjek je pristao dati izjavu. Robert Senadigian je bio zet Alana McCurleya. Rekao je da ga je 25. veljače nazvao McCurley. To je bio dan nakon Blackovog dolaska na Floridu. McCurley ga je tražio da mu dođe pomoći očistiti kuću. Kada je Senadigian stigao u ponedjeljak 26. veljače, vidio je da su McCurley i Liza već počeli s velikim renoviranjem predvorja. Tepih je bio isječen na komade i dijelovi zida su bili maknuti. Senadigian je rekao tužitelju Robertu Bellangeru da je McCurley objasnio zašto. Alan je rekao Robu, Frank Black je bio kod mene prošle subote. Čak je i Rob znao kakav je bio odnos između Alana i Franka i izrazio svoje čuđenje. Zašto bi ti Frank Black dolazio? No bilo je očito da Alan nije o tome želio razgovarati. Samo je rekao, imajući u vidu suđenje O.J. Simpsonu i DNK dokaze, moramo biti sigurni da u ovoj kući ne može biti pronađena čak ni Frankova vlas. Senadigian se zakleo da nikada nije vidio krv. Specijalni agent Miller je pitao je li Senadigian pitao McCurleya što se to ondje dogodilo. Njegov je odgovor bio nešto kao u stilu da nije ni morao pitati punca. Znao je da se ondje u kući dogodilo nešto zaista loše i da oni u stvari čiste taj nered. Koristili su industrijski usisivač da bi očistili predvorje. Zatim je McCurley pitao Senadigiana da mu pomogne odvesti ostatke na smetlište. Senadigian je rekao istražiteljima da su on i McCurley bacili kamenu ploču, tepih, čak i usisivač u smetlište okruga Martin. Njegova se izjava podudarala s pričom Billa Andersona.
Anderson told us Allen je rekao Billu da je ubio Franka na ulazu svoje kuće. killed Frank Black in the entry to his house. And now we had Sandasian Sada nam Rob govori da je bio pozvan u tu kuću, da s njima promijeni i obnovi predvorje. summoned to that house to do a remodeling job or a makeover of the Dakle, točno ono mjesto gdje pretpostavljamo da je Frank ubijen. Mackerly said he shot Frank Black. Sredinom kolovoza tim za pronalaženje dokaza stigao je na smetlište. Na osnovi zapisa istražitelji su bili u mogućnosti utvrditi gdje se nalaze predmeti koji su ovdje bili bačeni prije 6 mjeseci, 26. veljače. Tim je tražio bilo što iz McCurleyevog doma. 3 su vruća dana istražitelji pretraživali smetlište. Uprava smetlišta bila je u mogućnosti utvrditi gdje se ti dokazi točno nalaze. Nalazili su se na dostupnom mjestu, gdje je bilo moguće naći dokaze. Iskopali smo s tog mjesta tepih za koji smo vjerovali da je iz Allenove kuće. Tehničari su također obradili predvorje McCurleyeve kuće i našli tragove koji su izgleda bili od krvi. Nažalost, DNK markeri koji su pronađeni u uzorcima nisu isključivo odgovarali DNK-u Franka Blacka. Još jedna slijepa ulica. Agenti su i dalje vršili pritisak. FBI je u trgovinama dobio račune po kojima se vidjelo da je Alan McCurley kupovao izbjeljivač, domestos i sredstva za čišćenje, vreće za smeće i zolid traku, te potrepštine koji su potrebni za čišćenje mjesta zločina. Uoči suđenja istražitelji su primili uznemirujuću vijest. Zatvorenici koji su bili zatočeni s McCurleyem u zatvoru okruga Martin tvrdili su da je McCurley naručio ubojstvo Billa Andersona. McCurley je znao da bi, kad bi mogao spriječiti Andersona da svjedoči, istražitelji morali odustati od slučaja. Početkom 1997. osumnjičenik za ubojstvo Alan McCurley bio je u zatvoru. U međuvremenu, istražitelji su saznali da je naručio ubojstvo svjedoka Billa Andersona. Od tog trenutka osiguranje Billa Andersona je ekstremno pojačano. Počeli smo sređivati papire kako bismo mogli uključiti Billa i njegovu suprugu u program zaštite svjedoka. McCurleyjev navodni ubojica ne bi bio pouzdan svjedok tijekom suđenja, tako da se odustalo od kaznene prijave protiv McCurleya za pokušaj unajmljivanja u svrhu ubojstva. Suđenje Alanu McCurleyu počelo je 20. siječnja 1998. Unatoč tome što nije imao žrtveno truplo. Javni državni tužitelj Savezne države Floride, Robert Belanger, bio je siguran u taj slučaj. Postoji zakon koji datira još iz stare Engleske, kad su ubojice uspješno gonili u nedostatku trupla. Sudovi su rekli da ne nagrađujemo ljude zato što su se uspješno riješili trupla. I još uvijek smrt možete dokazati putem dokaza na osnovi indicija, pomoću navika i rutine neke osobe, po tome što nije otputovala na neko putovanje, po izjavama i slično. Sve te stvari zajedno ukazale su na to da je Frank Black mrtav. Glavni svjedok tužiteljstva bio je Bill Anderson. Tužitelji su u potpunosti razjasnili sve događaje zadnjeg dana kada je Black bio viđen živ.
McCurleyeva ljubavnica Liza Costello je pokupila Franka Blacka na aerodromu West Palm Beach tu večer. Odvela ga je u McCurleyevu kuću pod izlikom da se trebaju susresti s drugim poslovnim partnerima. Black nije bio svjestan da je upravo ušao u kuću svog ljutog protivnika. So how long have you been in the busing business? Well, I'm more excited. I dok su Liza i Black raspravljali o unosnom poslu, tužitelji vjeruju da je Liza stavila rufenol u njegovo piće. I'd be pleased you came down for it. If you'd like, I'd be happy to. Dvojica su razgovarala dok je Liza čekala da lijek počne djelovati. Kao što je i bilo planirano, McCurley tada stupa u akciju. Rekao je Lizi da makne Blackov novčanik. Kasnije su koristili njegove kreditne kartice da bi stvorili lažni trag policiji. Konačno, kada je pod svojom kontrolom imao svog rivala, McCurleyeva je mržnja zakuhala. U predvorju je prislonio pištolj Blacku na glavu. McCurley se morao riješiti dokaza. Zamotao je truplo i oružje kojim je ubojstvo počinjeno u plastičnu vreću. Koristeći jedan od svojih glisera, kasnije je bacio truplo nekih 25 km od obale. Anderson je svjedočio da je McCurley rekao da je nekoliko puta morao bušiti plastičnu vreću s Blackovim truplom kako bi potonulo. Izribali su cijelo to područje izbjeljivačem. Andersonovo svjedočenje je potkripljeno snažnim dokazima na osnovi indicija. Telefonski pozivi koji povezuju McCurleya i Blacka, zatim priča Roberta Sanadejđena o očišćenju i tajno prisluškivanje snimki iz Andersonove kuće. To je bilo dovoljno dokaza da uvjeri porotu. 4. veljače 1998. proglasili su Elena McCurleya krivim za otmicu i ubojstvo. Nakon suđenja McCurleyu, tužitelji su se okrenuli Lizi Costello. Suočena s optužbama za ubojstvo, konačno je dala punu izjavu o događajima koji su doveli do smrti Franka Blacka. Na kraju je podnijela žalbu na trećestupanjsko ubojstvo i lažno zatočeništvo, koji se smatraju manjim prekršajima. Dobila je 10 godina zatvora. Žalbeni sud je odbacio McCurleyevu presudu vezanu uz otmicu, smatrajući da je Frank Black doputovao na Floridu svojom voljom. Ali osuda za ubojstvo još uvijek stoji. Ellen McCurley je osuđen na doživotni zatvor, bez mogućnosti pomilovanja. Iako truplo Franka Blacka nikada nije pronađeno, njegov ubojica, Ellen McCurley, nikada neće biti slobodan.